Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Poteštat. Večeras u gostima u našoj emisiji je splitsko-dalmatinski župan, gospodin Zlatko Ževrnja. Ja vam želim dobru večer i dobrodošli u naš studio. Dobro večer vama i vašim cijenjenim gledateljima i gledateljicama. Uvijek mi je drago kad ste gost u našem studiju, a sad je toliko puno povoda. Mislim da ćemo biti interesantni našim gledateljima. Naši gledatelji zapravo i zaslužuju prije svega potpunu informaciju. Ovih dana i ovih tjedana slušamo sve i svašta. Znam da gledatelje kao i Bračane posebno, evo njih ćemo večeras pozdraviti, interesira to što ih na neki način kopka s ovo vrijeme. To je ta famosa koncesija koja je odlukom na zadnjoj sjednici Županijska je skupština donesena, a vezano za tvrtku Sport BDO i za plažu Zlatni rat na period od 15 godina. Ja bih možda na samom početku pitao vas, evo ovako, ljudski, kako se osjećate u ovom trenutku i nakon svega ovoga? Toliko puta ste ovih dana spomenuti, prozvani. Pa dobro, sve je to sastavni dio i života i posla, prema tome shvaćam sasvim normalno i potrebno je zaista vrlo jasno i argumentirano, istinito, znači prići ovoj važnoj temi, kao što ja vrlo ozbiljno, profesionalno pristupam svim bitnim temama, tako sam se ponašao cijeli život, tako se ponašam ponovno i u mandatu splitsko-dalmatinskog župana. Od svih dana, stalno od prvog dana mog mandata, inzistiram stalno od svih naših stručnih službi da što zakonitije postupaju, da pripaze, da poštivaju sve moguće procedure, da budu uvijek otvoreni svim strankama, da budu transparentni, da budu na usluzi svim našim građanima. I županija je podložna uvijek svim mogućim kontrolama, tako da mi, što se tiče koncesije na pomorskom dobru, znači česte su kontrole ili državnog odvjetništva ili pak ministarstva financija glede naplativosti po pitanju koncesija, ureda državne revizije i tako dalje, ili resornih ministarstava. I mogu s ponosom istaknuti da smo zadnje dvije poslovne godine, to je 2016. i 2015. godinu, dobili bezuvjetno mišljenje Ureda za državnu reviziju, čime se evo posebice ponosan. I kažem ponovno, znači, apsolutno se trudimo i trudim djelovati zakonito. Drugačije ne ide i zbog toga bi još jednom, znači, ovdje samo ukratko pojasnio malo slijed događanja. Što se da, jednu kronologiju. Da, jednu zapravo, kronolo... kako je to? Da se, nije da... se to dogodilo, buf. Iz... Da, tako da. Je, tako. Samo da još jednom spomenem, znači, te naše ingerencije. Država izravno putem ministarstava daje koncesije u parkovima prirode, na nižim razinama u zaštićenim krajobrazima kao što je ovaj ili na drugom pomorskom dobru. To je po zakonu, znači, ingerencija županija, a u nekim situacijama same općine ili gradovi na nekim manjim cjelinama daju ta takozvana koncesijska odobrenja od godine do 5 godina. Možemo se kasnije malo vratiti na ta koncesijska odobrenja, ali prije svega, znači, da se još vratimo na ovu koncesiju aktualnu što se tiče plaže Zlatni rat. Ona je, ta koncesija je istekla 31.7.2016. godine. Nakon 12 godina ona je istekla. Dugo godina su stručne službe i sudovi provodili postupak uknjižbe pomorskog dobra. To vam je onaj temeljni uvjet kojeg morate zadovoljiti. I u prosincu prošle godine je konačno i, znači, uknjiženo pomorsko dobro na plaži Zlatni rat. Time se stečeni uvjeti da se treba ići u ponovni novi javni natječaj za novo koncesijsko razdoblje. I 17. veljače na 36. skupštini Splitsko-dalmatinske županije u sve druge točke koje su tada bile u dnevnom redu. Jedna od tih točaka je bila, znači, raspisivanje javnog natječaja za novu koncesiju Zlatnog rata i tada su svi vijećnici Županijske skupštine i pozicija i opozicija, znači i SDP-ovi vijećnici koji danas predvode tu halabuku, dignuli se ruku da ide novi javni natječaj. Javni natječaj imaju zaista krajnje striktnu i rigoroznu svoju proceduru, svoj rok trajanja i oni jasno kažu što svaki ponuditelj treba udovoljiti. Koji su to zakonski uvjeti koje mora dokumentirati i dostaviti
znači te svoje papire o registracijama, o sve ono što se traži po zakonu o koncesijama i pomorskom dobru i temeljem uredbe Vlade Republike Hrvatske o dodjeli koncesija na pomorskom dobru, to je taj treći znači akt, odnosno podzakonski akt. I s druge strane su financijski parametri koje svaki ponuditelj nudi. Po uredbi Vlade Republike Hrvatske, po kojoj jedino i možemo djelovati, znači tri su parametri. Tu je vrlo jasna matematička formula. Znači, riječ je o tome da svaki ponuđač nudi svoju viziju onog fiksnog dijela, godišnje koncesije koje nudi, varijabilnog dijela kojeg također nudi po nekim svojim projekcijama i da bude konkurentan. I isto tako, znači, treći parametar jeste financijsko ulaganje u idućem koncesijskom razdoblju u održavanje, unapređenje plaže i svega ono što zakon zahtjeva. Svako od njih nudi neku svoju viziju. I to se, znači, to je to što se stavlja u formulu i to se boduje. Natječaj ne može se ograničiti samo na jedno malo područje. Natječaj za cijelu Republiku Hrvatsku. On se objavljuje u Narodnim novinama i u drugim tiskovinama na županijskom webu, ali prije svega u Narodnim novinama koje je službeno glasilo Republike Hrvatske. I znači mora, evo, na području cijele Hrvatske. Također jedna je dvojba i nešto što meni isto intimno tako nije baš onako povoljno mojim kolegama, ali je to nažalost tako po zakonu i po uredbi da se može natjecati svaka firma. Evo recimo, jučer se jedna firma u temelji, neka firma XY, temeljni kapital 20.000 kuna i ta firma se može natjecati na koncesiju na pomorskom dobru bilo gdje. I u Opatiji, u Istri, na Krku, ne znam, na Pašmanu, Dubrovniku i tako dalje, može se natjecati ravnopravno sa etabliranim, iskusnim firmama koji imaju u tom poslu iskustva i ljude. A dobro, ne traži se broj ljudi. Nažalost, jednako sa tržištu, valjda se za to se borimo. Da, takva je uredba, takvi je zakon i mi ne možemo, županija znači ne može postaviti, kad bismo mi to i htjeli, još neki parametar. Mi ga ne možemo staviti jer sve to skupa sutra apsolutno pada na bilo kojoj žalbi. Znači, ne možemo izmišljati nikakva pravila osim onih koji su zadati. I to je taj vrlo striktni javni natječaj. On se dostavlja u zapečaćenim omotnicama, sudjeluju na komisijskom otvaranju ponuda. Znači, svi ovlašteni predstavnici ponuđača, konkretno prijavili se četiri ponuditelja, dva ponuditelja nisu ispunili taj zakonski temeljni uvjet, primjerice, znači tvrtka Grbeno Vrat, komunalna tvrtka općine Bol, izostavila je zakonom propisani dokument kojim dokazuje da nisu u predstečajnoj ili stečajnom postupku i to je dokument koji je vrlo jasno zakonom utvrđen i ne može ga se izbjegavati, zamjenjivati ili dostavljati izvan nekoga roka. Naknadno, da. Tako je. I na posljedku, nakon financijske analize ponuda, znači Grebenov rat je i dao i najnepovoljniju financijsku ponudu u odnosu na to prvo plasiranog, nekih 11 nešto milijuna kuna za koncesijsko razdoblje bio je znači nepovoljniji, ali isto tako da kažem kako smo mi imali, a posebice županijske stručne službe, imali su znači jednu komunikaciju sa općinom Bol, sa komunalnom tvrtkom i tako dalje, i što više tu postoji i pisana korespondencija gdje su oni uključeni već od konca 12. mjeseca kroz siječanj u sve procese pripreme za ono što slijede, a to je taj bio novi javni natječaj. I općina Bol je, znači ja imam tu također njihov znači dopis u tom vremenu na 2,5 stranice. Tu su na jedan način kazali i tu je potpis znači načelnika Tihomira Marinkovića kako oni vide što bi trebalo za bolje funkcioniranje plaže i tako dalje. I što više, to je pročelnik tada na Županijskoj skupštini 17. veljače i pročitao javno, o tome postoje zapisnici, i poslije su oni usklađivali što od toga se smije po zakonu uvrstiti, da se uvrsti u budući javni natječaj, kako bi svi procesi bili što transparentniji i kako bi zlatni rat bio što ljepši i tako dalje. A još da se prisjetim kad neki protokandidati kažu rasprodaj, mislim, to je zaista toliko smiješno, pa ne rasprodaje se ni jedan kvadrat. Bože, sačuvaj,
da bi bilo kom palo na pamet da se nema nikakve prodaje ni kvadrata zemljišta, ni jednog stabla, ni bilo čeg. Znači, riječ je o koncesiji i to znači u postupku koji je krajnje znači transparentan i zakonit i što više znači nama Ministarstvo zaštite okoliša također daje uvjete što se smije raditi, što eventualni budući koncesionar smije raditi. I to je također ugrađeno u javni natječaj, jer jedan od koncesionara, ovaj drugi firma Kamen Sreće, se isto tako ljute kroz medije, ali oni su tu kroz svoj program rada i djelovanja na plaži, pored ostalih nekih sadržaja koji promašili su te uvjete Ministarstva zaštite okoliša i nekakvi mini akvapark su tu ne planirali. Da, se tu zapravo pojavila jedna teorija u javnosti da ste odbili ponudu koja je donosila više novaca županiji. Ne, apsolutno. Ona je financijski bila bolja, ali nažalost ona nije zakonom prihvatljiva. Da je bilo tko da to prihvati, apsolutno to pada nakon 7 dana ili 15 dana, jer ponuditelj nije zadovoljio taj temeljni zakonski uvjet. Najprije morate zadovoljiti uvjete, kao kad idete upisati se u srednju školu. Najprije morate dokazati sve ono što trebate, svjedodžbama, ocjenama itd. Da biste se mogli upisati i nastaviti školovanje. Isto tako ovdje, znači morate zadovoljiti svim zakonom propisanim aktima, legatima što morate donijeti. Ako niste sve kompletirali, vaša ponuda nije zakonita. Da, i u jednom trenutku zapravo dolazi do ove situacije koja je došla, dolazi do situacije da se na županijskoj skupštini, zadnjoj županijskoj skupštini, na kojoj se donosi odluka o koncesiji, dakle da se tu zapravo događa jedna još dodatna politička dimenzija. Naime, negdje u miza sceni te skupštine i donošenja odluke pojavljuje se vaš protukandidat na predstojećim izborima od strane Mosta, gospodin Miro Bulj, a unutra u sali je bio gospodin Arsen Bauk. Koliko mi se čini, ti ljudi nisu bili nazočni na prijašnjim sjednicama županijske skupštine, niti na donošenju koncesija za neke druge plaže, recimo od Makarske rivijere itd., nego baš ovdje. Kako to komentirate? A komentiram da je predizborna kampanja u jeku i da su protukandidati upravo tako i gospodin Bulj i gospodin Bauk prvi put u 4 godine uopće imali interes doći na županijsku skupštinu, nešto doprinijeti u kvalitetnom radu, pojave se sad, evo, ponovo u kampanji i tako dalje i daju prijedloge koji su, gdje gospodin Bauk kaže da može županijska skupština donijeti neku političku odluku po čisto pravnom pitanju. Ne možete vi, znate, postoje vrlo jasni zakon i ne možemo mi zato što nam se nešto sviđa ili ne sviđa, jer ja sam dugo radio u lokalnoj samoupravi, nekad u općini Solin 4,5 godine, pa 16 godina u općini Dugopolje, nepune 4 godine kao župan, to je 24-25 godina u lokalnoj samoupravi i prije toga u IDI, Dalmacija Cementu, i znam da su velike potrebe za financijskim sredstvima naših općina i gradova i da treba što više tih prihoda od tih vlastitih nekih resursa ostaviti toj općini i gradu. S tim se ja apsolutno slažem i ja stalno govorim i evo, možemo izvući iz arhiva moje nastupe gdje sam pozivao na financijsku i funkcionalnu decentralizaciju države. Isto tako su pojedini općine i gradovi, znate, obrate se meni ili županiji, pa znate, dajte vi meni, ustupite nam dom zdravlja u ovom gradu, znate, mi ćemo to bolje upravljati. Ili čak kad smo uredili neke lijepe škole, kažem, mogli bi nama dati tu školu, moja županija. Ne možete vi to davati, nije to vaše osobno vlasništvo. Tako, to je državno vlasništvo, kao što je i Zlatni rat, tako i pojedina ambulanta, tako i neka škole, je državno vlasništvo. Njime samo upravlja županija. Tek ako se promijeni zakon, pa nama dopusti država da mi možemo ustupiti neku ambulantu općine ili gradu ili neku školu isto tako općine, onda mi to možemo napraviti. Ali uz najbolju moju volju, želju i simpatije prema općini, ja to ne mogu, nešto što ne smijem. Da, upravo je to poanta svega da zapravo zakon nije uvijek i pravičan ili pravedan do kraja. Da. Dobro, to se uči na prve godine pravnog fakulteta, pravo i pravica nisu uvijek ruku pod ruku. Ali evo jedno pitanje koje zapravo bi javnost postavlja, možda i prema vama, ali prema cijelu županijsku skupštinu. Je li možda politički bilo oportunije da ste ostavili donošenje odluke o dodjeljivanju koncesije za Zlatni rat iza lokalnih izbora? Da ste pričekali još jedno mjesec. Evo, dobro, vi ste onda ponovili riječi ovih politi
političke odluke. Majto, to se giba negdje u javnosti. Mi moramo raditi taj posao, kažem, ponovno ono što moramo po zakonu i po određenom redoslijedu tijeku događanja. Prije svega, znači, ako ostane to samo na koncesijskom odobrenju da ostane neko vrijeme plaža Zlatni rat ili neka bilo koja druga plaža na koncesijsko odobrenje gdje upravlja samo općina, tada država ostaje bez trećine prihoda. Jer prihodi od koncesija koje raspisuje županija dijele se na jedna trećina državnom proračunu, jedna trećina toj općini ili gradu i jedna trećina županiji. Ukoliko mi otežemo politički, pa iza nečega i tako dalje, pod jedan, pitaće nas netko državni tijela zbog čega vi niste poduzeli mjere da se država naplati u toj jednoj svojoj trećini, već ste to zapustili. To je pod jedan. Pod dva, ovi procesi, znači odluka javnih natječaja, imaju svoj jasan slijed. Znate, pa se mora u nekom roku donijeti neka odluka. Ukoliko vi ne donesete, tada po zakonu upravnom postupku, nezadovoljna strana, sve će vam to porušiti. Prema tome, tu je velika odgovornost na županiji i još veća svekolika i kaznena i druga odgovornost i na samom zastupniku, zakonskom zastupniku županije, a to je u ovom slučaju župan. Prema tome, mi smo samo djelovali po tom redoslijedu posla, a što se poklopilo sa predizbornim vremenom, to je jednostavno nismo mogli diktirati datum. Da. Predsjednik vlade Andrej Plenković je reagirao na način da je dao nalog ministru pomorstva, prometa i infrastrukture Olegu Butkoviću da žurno provede upravni nadzor o postupku dodjele koncesije nad bolskom plažom Zlatni rat. Da. Tako vi ste rekli da se slažete, da, apsolutno se slažem i pozdravljam tu aktivnost, taj korak, jer i prema samom predsjedniku vlade dođu razno razni pismena i pritisci i tako dalje, tako dalje, i razne dezinformacije, i jasno da je u tako uzavreloj nekakvoj atmosferi potrebno da se još jednom to sve skupa sagleda, i to je sasvim, znači, normalno, jer je nama u ovoj stvari mjerodavno Ministarstvo pomorstva, prometa i infrastrukture, i kao i u nekim drugim situacijama, Ministarstvo graditeljstva za neke dozvole građevinske, lokacijske. Tako da to je sasvim jedna normalna procedura. Neka se pogleda, neka se analizira, neka se to utvrdi. Nakon što je donesena ta odluka, jeste li se u međuvremenu čuli s predsjednikom vlade Plenkovićem i s ministrom Olegom Butkovićem? Jeste li razgovarali? Da, tako je. Čuli smo se telefonom gdje sam ja, koliko je i vrijeme gospodinu predsjedniku vlade dopuštalo i samo ministru zbog ogromnih obveza, ali sam i samo upravo ovaj jedan u kraćoj formi sadržaj, hodogram prikazao i jednostavno znači utvrdivši da je istekla dulja koncesija, da se stekli uvjeti da se mora raspisati novi natječaj. Takvi su naši hrvatski zakoni. Dok su takvi zakoni na snazi, mi ih moramo poštivati, a jednoga dana nadamo se da će se zakoni mijenjati na način da budu prihvatljiviji i terenu i lokalnim samoupravama, da im ostane nešto više ovlasti, da im ostane što više sredstava. Znači, u svakom slučaju ste u kontaktu bili i tako s premijerom i s ministrom Olegom Butkovićem. Jeste li u međuvremenu bili u kontaktu, mislim, neću vas pitati što su vam oni rekli, mislim, to nije ni pristojno. Jeste li bili u kontaktu i u međuvremenu s predstavnicima općine Bol? Jeste li nakon svega ovoga s njima razgovarali? Dobro, mi smo i u ranijem razdoblju, u protekli 5-6 mjeseci, ja osobno mislim u dva navrata, moj zamjenik također dva te navrata i posebice stručne službe u dosta navrata su razgovarali, znači s predstavnicima općine Bol i komunalne tvrtke koje je dotada upravljala, iako postoje ipak i tu ozbiljne primjedbe na to ranije razdoblje do 31.7. kako je upravljala općina Bol tim prevrijednim resursom i da nisu baš gospodarski i majčinski, očinski ponašali i tako dalje. No, to je opet jedna druga priča. Mi možemo intimno, znate, njegovati i tako dalje i osjetiti najbolje da to zaista lokalna samouprava upravlja i tako dalje. Ali, kažem, ponovno možemo tek bez strasti i bez nekakve emocije, nekih mojih osobnih želja
Nažalost, može ono biti što zakon dopuste, što javni natječaj, a općina Bol i gospodin Načen trebali su se puno kvalitetnije pripremiti za taj natječaj, ne propustiti da im tako da promakne, da ne donesu vrlo ozbiljan dokument na vrijeme i da na jedan način se ne pripreme i svoju ukupnu ponudu da budu konkurentni. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Poteštat. Naš večerašnji gost je župan Zlatko Ževrnja. Jukić Dam, 16 godina iskustva i predanosti poslu u postavljanju fasada, koju ste i vi prepoznali jer je zadovoljstvo naručitelja naš krajnji cilj. Uz najbolji omjer cijene i kvalitete dobivate garanciju na izvedene radove. Nazovite jer za fasadne radove na vašim obiteljskim kućama dobivate gratis kutnike i okapnice te gratis skelu za objekte od 300 do 600 metara kvadratnih. Naš stručni tim vašu ideju dovodi do gotovog projekta. Akcija traje do isteka zaliha. Potražite nas na webu i nazovite na telefon 825555 ili na mobitel 091 580 660. Provjereno najbolji Jukić Dam. Restoran Gašpić pruža sve vrste ugostiteljskih usluga, od organizacije krštenja, pričesti, krizme, rođendana i maturalnih večeri. Posebna ponuda restorana je organizacija vjenčanja u sali do 200 osoba. Tu su i u organizaciji raznih seminara i prezentacija, isto tako dolaze i u vaše domove i poslovne prostore, te organiziraju catering i sve druge vrste ugostiteljskih usluga. Dođite u restoran Gašpić i uvjerite se. Tvrtka Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca, organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha. Plus Split, ideje za vaš namještaj, ideje za vaše podove. Nudimo najširi izbor podnih obloga, materijala za izradu namještaja, različite vrste drvne građe i ploče za graditeljstvo. Nudimo usluge rezanja i kantiranja. Posjetite nas u Solinu na adresi Hektorovićeva 38 i uvjerite se u našu bogatu ponudu. Vaš Conti Plus. Dr. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48 49 50 za očuvanje vašeg zdravlja. Gospodine Ževrnja, dalje nastavljamo s temama koje su isto tako važne za županiju, dakle da ne bi cijela emisija bila posvećena Bolu i Boljanima, njima svaka čast, volimo ih najviše na svijetu, ali volimo pa da, mi... Pa i dole smo, ispričavam se ako smijem samo intervenirati, a bitno je kazati da županija zaista provodi na svakom našem otoku, pa tako i na Braču i općini Bol, niz projekata. Mi sad gradimo cestu u kojoj Supetar, odnosno Nerežišća, Vela Farska, Murvica, Bol, kao kraću poveznicu prema Supetru i cestu koja otvara veliki dio južne strane otoka Brača, gdje je sad zasađeno 200.000 trsa, gdje je velika mogućnost novih nasada i vinove loze i maslina i turističkih zona. Do sad smo uložili nekih 10,5 km te vrlo teške ceste, oko 30 milijuna kuna. Sad je u tijeku također jedna faza radova. Došli smo skoro u Vela Farsku, skoro do mora, u onom makadamskom smislu, a da ne kažem dalje pomoć u samoj luci u Bolu. Projektiramo novu nautičku luku u Bolu. Pomogli smo sa značajnim financijskim sredstvima da se vrati ženski VTA teniski turnir u Bol i svim drugim općinama na Bolu, i mislim da na Braču. Da je to, a, da,
na otoku Braču, tako je, i mislim da apsolutno onaj ko hoće pošteno, čestito pogledati, da mogu biti izuzetno zadovoljni odnosno i potpore Splitsko-dalmatinske županije. Hvala Bogu. Ali kao što sam rekao, koliko god volimo bol, volimo i Karepovac i Lečevicu. I te kako. Oni su nam isto tako jako važni. Da, to je stvarno pitanje svih pitanja ove županije. Na stranu, evo kažem, poštujemo i ostale lokacije, ali ovo je stvarno pitanje stvarno egzistencije i budućnosti naše cijele županije. U kojoj fazi dakle, taj cijeli projekt, čemu se možemo nadati? I tu postoje otpori. Pa gospodarenje otpadom, zbrinjavanje otpadom, zatvaranje deponija i konačno zatvaranje Karepovca i još 15 drugih deponija u našoj županiji je zaista od prvorazrednog značenja. To je toliko životno bitno da za našu županiju, jer smo mi zaduženi za izgradnju regionalnog centra, gotovo da i nema većeg prioriteta i tom kompleksnom projektu zaista od prvog dana sam pristupio vrlo angažirano, vrlo profesionalno sa mojim timom i napravili smo velike, velike iskorake što se tiče znači novog projekta u općini Lečevica, u naselju Kladnjice. Došli smo na domak ishođenja lokacijske dozvole. 16.11. prošle godine smo čak dobili i to zadnje pozitivno mišljenje samog Ministarstva zaštite okoliša, da bi ministar Dobrović 5 dana poslije poništio uz neku izliku da se nešto proceduralno pogriješilo ovamo onamo. I onda su tražili dopune razno razne na buku, pa smo i to odradili i ponovno su tražili mikrotrasiranje, odnosno bacanje boje u vrijeme visokih voda i to je odrađeno 10.3. I evo, nakon više od 30 dana nigdje od promatranih 9 izvorišta, znači od rijeke Žrnovnice, rijeke Jadra, Pantane u Trogiru, Rimski Bunara, izvorišta u Marini, izvorišta s one strane Krke, odnosno u Šibensko-kninskoj županiji, još uvijek se nigdje nije pojavio taj traser, ta boja, što jasno govori da je naša ta lokacija budućeg pogona, budućeg centra za gospodarenje otpadom u 4. sanitarnoj zoni. Možda na posljedku cijele procedure se pokaže da uopće i nije vodozaštitna zona, ali kažem, izgubili smo dosta vremena zato što nam je svaki tjedan, a kamoli mjesec, bitan. Vidimo da naši ljudi na Karepovcu žive u vrlo lošim uvjetima. Da, ne samo na Karepovcu, nego i okolo Karepovca. I u širem okruženju, da je to nešto čime moramo uložiti sve snage i samo ministarstvo na kojem su oni glavni potezi, da to privedemo što prije kraju, da dobijemo lokacijsku dozvolu, da ide raspisivanje javnog natječaja za glavni projekt i za izgradnju centra, jer pred nama je jako malo vremena, jer je Hrvatska s Evropskom unijom, onom pristupnom pregovaranju, u 26. poglavlju potpisala da će do konca 2018. godine izgraditi te centre, a to je vrlo blizu, i da će zatvoriti deponije, da više nema odlaganja smeća na te deponije i ćemo biti izloženi prilično visokim financijskim penalima. Ostaje, znači, poslije 31. prosinca 2018. na milost i nemilost Hrvatskoj uniji, komisiji, da nas kažnjava zato što nismo ispunili. Što u ovom trenutku zapinje? Gdje zapinje? Jer činjenica je da zapravo u prostornom planu županije druge lokacije osim Lečevice zapravo nema. Pa tako i nema druge lokacije. Ako promatramo ono što je ministar Dobrović govorio o nekakvoj drugoj lokaciji, kao gore Ljepota, Ljuti, Krši i tako dalje, negdje drugdje, ali cijelo područje iza Kozijaka, iza Mosora, iza Biokova je isto tako i još i više ranjiviji Krš. Nema se gdje. Područje Sinja ili Mojanki, gdje je sad deponije, treća zona. Prema Vrlici gore izvorišta su Cetine, prema Imotskom i tamo su izvorišta Vrljike i ostalih i tako dalje, prema Vrgorcu i tamo su izvorišta pitke vode gdje se ljudi opskrbljuju vodom. Znači, nema jednostavno druge lokacije izmišljati tko zna što, to bi na tom razmišljanju, izmišljanju izgubili smo puno godina, ne bismo mogli izgraditi centar, a Evropska komisija nam je na jedan način već dala zeleno svjetlo da možemo povući 380 milijuna kuna bespovratnih sredstava za ovaj centar. I izgubili smo ta sredstva iz domaće komponente. Ne bismo mogli graditi dok se prilagode naći negdje neku lokaciju, ne znam gdje, u Lici ili u Gunji, kao što grad Makarska, znači, odvozi u Slavoniju, u Gunju i za taj svoj dio otpada samo za 13.000 stanovnika ima godišnje više od 5 milijuna kuna
troškova za odlaganje tog otpada, možemo se zamisliti koliki bi trošak bio za 460.000 stanovnika da moramo odvoziti negdje na drugu lokaciju. Prema tome treba biti vrlo racionalan, moramo uzeti ona rješenja koja su na dohvat ruke, a to je ovaj naš pogon, objekt. Ljudi se isto tako pribojavaju da je to gore neki novi Karepovac. Ma apsolutno nema nikakvog smisla. Znači, gore je suha obrada, reciklaža, sortiranje, kompostana i primjenjuju se materijali, znači i glina i geotekstil i specijalni betoni, da nema teorije da jedna kapljica prođe u podzemlje na najveće moguće udare potresa je projektirano, tako da zaista nema straha i mi moramo što prije ići u tom pravcu. Da, ono što je bitno je da je zapravo što žurnije se krene. Gospodine Ževrnja, evo, na kraju ste, vrijeme nam brzo prolazi, još neki 5 minuta emisije. Ja bih zapravo to posvetio na neki način pogled u budućnost. Odradili ste ovaj mandat. Vaš koalicijski partner, odnosno predsjednik stranke vaše koalicijskog partnera, rekao, ma šta je jedan mandat, treba dva za učiniti nešto. Naravno, nećemo, znamo o kome se radi. Svaka čast na tom razmišljaju. Dakle, vjerojatno da. Što je to što biste zapravo iz ovog mandata potegnuli u idući mandat, naravno, uz podršku birača, ako budete izabrani izravno kao za novi mandat? Što je to što bi vaši prioriteti bili? Gdje vas vidimo zapravo? Čemu ćete zasukati rukave osim u Lećevici gdje je to odnosno vezano za ovaj odnos? Lećevicu smo zaista ovako obrazložili. Znači, nastavit ću s poticanjem razvoja poduzetništva u najširem smislu te riječi, da bude što kraći. Mi smo i ove 4 godine, znači, uložili smo u izravne poticaje našim poduzetnicima oko 160 milijuna kuna bespovratnih pomoći. Na taj način smo poduprli 973 poduzetnička projekta i kroz te projekte otvoreno oko 3000 novih radnih mjesta u mom mandatu. Nastavit ću isto tako i još i jače u idućem mandatu. Nastavit ću dalje s izgradnjom luka. U mom mandatu sad smo izgradili 14 luka. Nastavit ću i dalje, znači planiram uložiti još gotovo 200 milijuna kuna u izgradnju novih luka, trajektnih pristaništava, isto tako u rekonstrukciju i izgradnju novih županijskih cesta. Mi smo u protekle 4 godine rekonstruirali i izgradili 100 km županijskih cesta. To je kao odavde do grada Vodica. I u te projekte uložili oko 300 milijuna kuna. Nastaviti dalje s izgradnjom školskih objekata, jer u protekle četiri godine smo završili i izgradili 8 škole i školskih dvorana, rekonstruirali 34 škole, jer županija upravlja sa 111 osnovnih i srednjih škola. Imamo velike prioritete za novim školama, počeo od općine Tučepi, grada Omiša, grada Sinja, općine Postrana i tako dalje, znači za novim objektima, i u tom smislu ću nastaviti. U Solinu, sad je ponovljen javni natječaj pri kraju i tu ćemo, znači, nastaviti s izgradnjom osnovne škole u Ninčevićima, školske dvorane. Razvoj turizma, do sad smo, evo, u ovom mandatnom razdoblju uložili oko 30 milijuna kuna izravno potpore promociji naše turističke destinacije putem Facebooka, Twittera, odlaske na najvažnije, najjače sajmove, potporama, najjačim turističkim i sportskim manifestacijama kao što je Tour of Croatia, koji smo velikim financijskim sredstvima poduprli i gdje, evo, jučer je prije koji dan krenuo iz Imotskog taj start i prikazuje se naša županija iz zraka, te slike obiđu i pogledaju milijuni ljudi diljem svijeta, tako da je ispred mene zaista jako puno posla. Vjerujem u sebe, u svoje kompetencije, u svoje iskustvo, znanje, radni elan u moje suradnike koji su zaista sjajni, da ćemo napraviti još puno lijepih projekata za našu županiju. Još jednom bih spomenuo da ste na lijepi način sve to zaokružili i sa manifestacijom, priredbom, jednim lijepim druženjem. To je Dan županije i svečana sjednica gdje ste dodijelili brojnim zaslužnicama i zaslužnicima naše sredine nagrade ove godine. To je bilo stvarno interesantno vidjeti sva ta lica. Stvarno jedan lijepi odabir i lijepe riječi koje vam je uputio doajen među svima njima gospodin akademik Davorin Rudolf. Da, tako je. Dan županije, da posjetim, 14. travnja, međutim, kako je to padalo pred Uskrs, odnosno baš na Veliki petak, nije bilo primjereno da tada organiziramo svečanu sjednicu i organizirali smo je u petak 20.
i prvog, i to je bila prilika u sva ova naša izvješća predsjednika Skupštine i moja izvješća da zahvalimo, da istaknemo najzaslužnije pojedince i skupine. I veliko je to veselje i radost kad smo sa takovim osobama koji zaista zavređuju svako poštovanje, tako da dobitnici nagrade za životno djelo akademik Davorin Rudolf, mislim da ne treba previše sad obrazlagati koliko je zaslužan za samostalnu Hrvatsku i za sve ono dobro što se događalo. Isto tako jedan naš Hrvat, povratnik, Bračanin, Ivan Šimunović, koji je puno toga pomogao u marikulturi, u ribarstvu i pomagao i socijalno i karitativno i Domovinskom ratu i tako dalje. Tako Borben Uglešić je istaknuti psihijatar, profesor, utemeljitelj fakulteta, pa na posljedku za osobnu nagradu. Jedna zaista, rekao bih, ikona u medicini ovdje, gospođa Marija Županović, tako, glavna medicinska sredstva, koja je velika, velika humanitarka, velika žena i evo i niz drugih osoba. Ili... Stvarno lijep izbor ove godine. Lijep izbor ove godine. Ja vam se zahvaljujem, brzo mi vrijeme proći s vama. Stvarno ste angažirani maksimalno, čak i u nečemu što ćemo gledati idućih tjedana, a što je jako važno. Vodimo računa o mladeži, vodimo računa o mladima, oni su naše bogatstvo. Posebno kada, evo sada govorimo o jednoj osjetljivoj skupini, to su osmaši, njihovi roditelji. Uz ove maturante koji se spremaju sada za državnu maturu i odlazak na fakultete, i osmašima je vrlo važan izbor škole. Vi ste zapravo kao institucija županije utemeljitelj svih srednjih škola na području Splitsko-dalmatinske županije. Tako je. I stoga najavljujemo... školu. TV školu. Dakle, zajednički projekt je jedna lijepa ideja. Da. 45 institucija srednjoškolskih. Tako je. Ako ne znam koliko još imamo vremena, da samo kažem da ćemo organizirati kroz svibanj i dan otvorenih vrata svih naših osnovnih i srednjih škola, kao i ova TV škola i druge aktivnosti, jako su bitne da pomognu našim osmašima, a i srednjoškolcima, da što bolje odaberu srednju školu, odnosno fakultete, a isto tako nismo u ovoj kratkoći vremena spomenuli nešto što je županija izvrsno odradila, a to je Centar izvrsnosti iz matematike. Tu su nedavno 217 naših osnovnoškolaca i srednjoškolaca dobili diplome kroz te Centre izvrsnosti iz matematike koje je Splitsko-dalmatinska županija organizirala. Eto ga. A mi zajedno pozivamo i naravno mi ćemo to gledati od ponedjeljka na programu televizije Jadran svakog dana TV škola, serijal koji predstavlja stvarno prekrasnu mladež i prekrasne škole u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Raspored prikazivanja škola vidjet ćete na našem programu u našem Foršmanu. Ja vam se zahvaljujem i naravno puno sreće, rada i upornosti i u buduće. Nije lako. Hvala vam na lijepim željama. Eto ga. Hvala lijepo još jednom. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Poteštat, gledajte nas iduće nedjelje, do tada lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program televizije Jadran.